Mirovni kamp, kako su ga nazvali srednjoškolci u Bosni i Hercegovini, okupio je 60 sudionika iz naše zemlje. Interaktivnim radionicama ukazali su na poštivanje drugog i drugačijeg. Potporu ideji dalo je Američko veleposlanstvo u Bosni i Hercegovini. Nakon što su proveli istraživanje među srednjoškolcima u Bosni i Hercegovini i odredili goruće probleme ove populacije, inicijativu pomirenja Mreža vijeća učenika nastavlja i dalje. Ovaj put mirovni kamp. Na ovom kampu je njih 60 i nema tog momenta da bilo ko od njih gleda ko s njim sjedi, ko je s njim u grupi. Dakle, ono, svi su jednaki, svi su ravnopravni, nekako upravo tu ideju i poruku da je mir jedini put, u stvari su na kraju kampa i svi istaknuli kao poruku kampa. Nakon kampa uslijedit će kampanje u najmanje 30 gradova unutar Bosne i Hercegovine. Ti srednjoškolci sa svaka 4 prilaza će prikazivati 4 problema koja smo već ranije dogovorili, odnosno to su mobilnost mladih, ekstremizam, govor mržnje i međuvršnjačko nasilje. A mislim da su upravo odrasli ljudi ti koji stvaraju nemir među svim mladim ljudima. Prošlost treba biti tu, ali ne trebamo dozvoliti da to utiče na našu budućnost. Viziju o zajedničkoj budućnosti hrabrih srednjoškolaca podržala je američka ambasada u Bosni i Hercegovini.